Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Upravo je počeo nedjeljni dnevnik Vinkovačke televizije. Andrej Plenković, prilično izvjesno, nov je predsjednik Hrvatske demokratske zajednice. Njegov izbor očekuje se 17. srpnja. U međuvremenu će Plenković obići sve županije i predstaviti svoj program. Tek nakon toga će izaći u javnost s konkretnim odlukama. Jedna od najvažnijih je svakako sastavljanje lista za predstojeće parlamentarne izbore iz kojih će se moći štošta iščitati kada je u pitanju HDZ-u smjer djelovanja pod Plenkovićevim vodstvom. U večerašnjem dnevniku predstavljamo najvažnije točke programa kandidata za predsjednika Hrvatske demokratske zajednice. Na prvom mjestu su pravosuđe, javna uprava i decentralizacija. Dovršetak uspostava učinkovite pravne države, cilj je koji se reflektira na sva područja društva, ključno je vratiti povjerenje građana u vladavinu prava, što nije moguće bez nepristranog, neovisnog i učinkovitog pravosuđa te djelotvorne i poštene javne uprave. Javni sektor treba racionalizirati, a nužno je da se u njega uvedu i nove tehnologije, te na taj način poveća odgovornost, brzina i transparentnost. Potrebno je unaprijediti i politiku ljudskih resursa u javnom sektoru, usavršavanjem i vrednovanjem rada državnih službenika. Javni sektor mora biti u službi građana i poduzetnika. Još jedan element koji se odnosi na sve sektore i razine društva je uključivost i partnerstvo sa svim društvenim skupinama. Iznimno je važno uspostaviti otvoren socijalni dijalog. To se odnosi na kontinuiranu komunikaciju sa sindikatima i predstavnicima poslodavaca, te traženje ravnoteže između zaštite interesa radnika, te osiguranja globalne konkurentnosti hrvatskog gospodarstva, bez koje je rast nemoguć. Uslijed višegodišnje krize i recesije, socijalna uključenost raste, te je ozbiljan izazov našeg društva s kojim se moramo suočiti učinkovitim potporama i mjerama skrbi. Načelo solidarnosti, koje je u samoj biti filozofije političkih stranaka desnog centra, ne smije biti ugroženo niti u korekcijama mirovinskog, zdravstvenog i socijalnog sustava, koje su nužne radi njihove financijske održivosti. Potrebno je poticati konstruktivni dijalog sa svim vjerskim zajednicama, a posebno s Katoličkom crkvom, kao najvećom i najznačajnijom vjerskom zajednicom među hrvatskim narodom, koja je njegovala i oblikovala hrvatski nacionalni i kulturni identitet. Bolji životni standard hrvatskih građana i ostvarivanje veće zaposlenosti bit će prioriteti mog političkog djelovanja. Povećanje gospodarskog rasta i posredno zaposlenosti nije moguće bez kvalitetne i odgovorne makroekonomske politike utemeljene na cjelovitim strukturnim reformama u više područja. Država mora biti fiskalno održiva, stoga proračunski deficit i javni dug moramo smanjiti kako bismo osigurali i bolji kreditni rejting Hrvatske. Porezni sustav mora osigurati jednostavnost poslovanja, što je osnova za povjerenje pravnih osoba u Hrvatskoj, fizičkih osoba, ali i ulagača i posljedično povećanje razine investicija u Hrvatsku. Aktivno, izvozno orijentirano i konkurentno gospodarstvo glavna je podloga poboljšanja makroekonomskih pokazatelja. Tako dolazimo do onog elementa programa koji se odnosi na jačanje gospodarstva, a posebno na strateške grane poljoprivrede i turizma. Od početka krize 2008. godine javni dug je udvostručen, a kupovna moć i standard hrvatskih građana su smanjeni. U razdoblju 2012. do 2015. propuštena je prilika za snažnim reformama, čega je rezultat tisuće iseljenih mladih ljudi, 300 tisuća blokiranih, 10 milijardi kuna zaduženja, pad ekonomske aktivnosti i u konačnici dvostruki pad kreditnog rejtinga države. Usprkos oporavku gospodarstva Europske unije i dobre turističke sezone, 2015. donijela je tek djelomičan oporavak. Dugoročan rast, koji će nam omogućiti uspješno servisiranje obaveza i podizanje kvalitete života, mora biti potaknut strukturnim reformama. 2016. pak je pokazala da je bolja politika moguća jer je proračun planiran u realnim okvirima s deficitom manje od 3%, 2,6, a rast bi mogao premašiti 2%, dok je povlačenje sredstava iz europskog proračuna u prvih 7 mjeseci veće nego cijele prošle godine.
Te činjenice indikator su da postoji stvaran potencijal, ali i stručnost koju HDZ može ponuditi, a koja može osigurati gospodarski rast. Negativne trendove možemo preokrenuti boljim korištenjem gospodarskih potencijala koje nam je donijelo članstvo u EU, a osobito boljim korištenjem europskih fondova. Moramo provoditi pametnu ekonomsku politiku koja će poticati poduzetnički duh svih generacija, a istovremeno olakšati poslovanje, smanjiti administrativne prepreke te olakšati pristup financiranju. Puni potencijal domaće industrije nemoguće je ostvariti bez kvalitetne, obrazovne, energetske i prometne politike, čiji cilj moraju biti što jeftinije sirovine i energenti, obrazovana radna snaga i dobra prometna povezanost. Transformaciju modernog gospodarstva moramo temeljiti na tehnološkim, poslovnim i socijalnim inovacijama kao glavnim čimbenicima globalne konkurentnosti Hrvatske. Posebno mjesto u uspjehu hrvatskog gospodarstva imaju hrvatsko selo i ribarstvo, čiji puni potencijal nije iskorišten, a izrazito je važan za ujednačeni rast svih hrvatskih krajeva. Hrvatska je gospodarski snažna, koliko je snažno i razvijeno njezino selo. Turizam je jedna od najkonkurentnijih hrvatskih gospodarskih grana, a njegova dodana vrijednost mora biti u povećanju kvalitete turističkih usluga, ali i produljenju turističke sezone u Jadranskoj i kontinentalnoj Hrvatskoj. I čestitam svima, našem ministru turizma, turističkoj zajednici, svima koji su učinili da će ova turistička sezona biti izuzetno kvalitetna i jedna zasigurno od najboljih. Povoljan prometni položaj Hrvatske potencijal je koji moramo iskoristiti razvijanjem naše prometne mreže, a istu moramo uključiti u transeuropske prometne koridore. Jak energetski sektor ključan je za konkurentnost hrvatskog gospodarstva, ali energetska politika odražava i strateško, sigurnosno i geopolitičko pozicioniranje Hrvatske i u tom kontekstu razvojem energetskog sektora možemo pružiti i energetsku sigurnost našem širem susjedstvu i partnerima, što je posebno očito u kontekstu projekta izgradnje LNG terminala na Krku, čija je dodatna vrijednost prepoznata i na razini EU. Digitalizacija mora omogućiti lakšu komunikaciju građana s tijelima državne uprave te smanjiti administrativne prepreke. S tim ciljem proces digitalizacije potrebno je osnažiti i primijeniti u što većem opsegu. Gospodarski rast i društveni razvoj moraju biti održivi i svojim resursima moramo upravljati na način da ih osiguramo za budućnost, što je posebno važno u kontekstu turizma i prepoznatljivosti Hrvatske kao destinacije s očuvanim prirodnim ljepotama koje su temelj konkurentnosti naše turističke ponude. Jedan od glavnih gospodarsko-socijalnih izazova je svakako negativni demografski trend u Hrvatskoj, kojim se bavi šesta točka ovoga programa. Trenutna demografska kretanja predstavljaju ozbiljnu dugoročnu ugrozu za tržište rada te obrazovni, mirovinski i zdravstveni sustav. Demografski oporavak moramo pokrenuti dobro usklađenom populacijskom, pronatalitetnom i reemigracijskom politikom. Središnji smisao našeg djelovanja mora biti kvalitetan život hrvatskih obitelji kao temeljne jedinice društva. Roditeljima zato moramo osigurati dostojnu egzistenciju, ali i mogućnost usklađivanja uloge roditelja s radnim obavezama. Uz obitelj posebnu pažnju kroz kvalitetne javne politike Hrvatska mora posvetiti mladima te zaustaviti njihovo nekontrolirano iseljavanje kako bi se zaštitio dugoročni, intelektualni, poduzetnički i inovativni potencijal države bez kojeg je dugoročni gospodarski rast teško održiv. Bez stručno osposobljenih i obrazovanih pojedinaca, globalna konkurentnost i dodana vrijednost hrvatskog gospodarstva teško je zamisliva. S tim ciljem obrazovni sustav mora odgajati i proizvoditi kvalitetne pojedince koji su svojim znanjima odraz onoga što tržište i gospodarstvo zaista trebaju. Upravo zato zalažem se za nastavak kurikularne reforme, čiji prioritet mora biti učinkovit sustav odgoja i obrazovanja, prilagođen potrebama suvremenog društva, ali uz poštovanje roditeljskih prava, pluralnu uključenost stručnjaka i jasnu nacionalnu komponentu kurikuluma uz i domaću i međunarodnu recenziju. Istodobno, uz konkurentnost izrazito je važna dostupnost obrazovanja svima kroz besplatni redoviti studij.
Poduzetnički duh građana mora biti osnažen cjeloživotnim obrazovanjem u privatnom i javnom sektoru, što podrazumijeva kontinuirano osposobljavanje i razvoj relevantnih vještina. Pametan i održiv razvoj, temeljen na znanju, nezamisliv je bez sinergije znanosti i istraživanja s gospodarstvom. U tom smislu moramo potaknuti povezivanje znanosti i istraživanja i težiti većem izdvajanju postotka BDP-a za istraživanja i razvoj. Kultura je ključan čimbenik okupljanja hrvatskog naroda koja svjedoči o našoj povijesnoj pripadnosti sredozemnom i mediteranskom civilizacijskom krugu. Hrvatski jezik stožerna je vrijednost našeg kulturnog identiteta. Proračunska izdvajanja za kulturu potrebno je stoga održati na razini koja će omogućiti daljni kulturni razvoj, produkciju, ali i očuvanje naše bogate kulturne baštine. Pluralno i demokratsko društvo temelji se na slobodi medija, koje država mora osigurati uz poticanje rasta medijske profesionalnosti. Nekoliko riječi o sigurnosti, europskoj dimenziji i vanjskoj politici Hrvatske. Nedavna izbjegličko-migracijska kriza, teroristički napadi, ali i sukobi koji su u tijeku na Bliskom istoku i u Sjevernoj Africi, u središnji plan stavili su rastući izazov sigurnosti. Svijet je povezani nego ikada ranije. Stoga se zalažem za koncept domovinske sigurnosti, zahvaljujući radu odbora kojeg je predvodio general Krstičević, kao temelj sveobuhvatnog, koordiniranog i proaktivnog pristupa svih institucija Hrvatske države, što podrazumijeva donošenje jedinstvene strategije nacionalne sigurnosti. U kontekstu borbe protiv terorizma i povratka stranih boraca u Europu, hrvatske sigurnosne službe potrebno je dodatno povezati s partnerima, budući da nedavna iskustva pokazuju kako nijedna država ne može sama uspješno odgovoriti na terorističke prijetnje i akte. Kada je riječ o vanjskoj politici, transnacionalni izazovi u isto vrijeme predstavljaju i priliku i prijetnju za vanjsku politiku. Te se stoga zadnji element ovoga programa bavi načelima vanjsko-političkog pozicioniranja Hrvatske. Sudjelovanjem u kreiranju europskih politika Hrvatska mora aktivno zagovarati vanjsko-političke prioritete poput europske budućnosti Bosne i Hercegovine. Skrb o Hrvatima u Bosni i Hercegovini kao konstitutivnom narodu i briga za hrvatsku manjinu u ostalim državama mora biti jedna od strateških zadaća hrvatske vanjske politike. Zajedno sa Davorom, zajedno sa kolegom Kovačom, kolegicom Šuicom, kolegicom Maletić, kolegicom Petir, mi smo svojim radom u Europskom parlamentu već pokazali kako operativno, konkretno možemo pomoći našim prijateljima u Bosni i Hercegovini, a to smo u strateškom smislu učinili prigodom podnošenja za zahtjeva za članstvo u Europskoj uniji 15. veljače ove godine. Dobri odnosi s ključnim, europskim i globalnim silama moraju biti na vrhu popisa prioriteta hrvatske vanjske politike, koja se mora voditi vrlo jasnim načelima, odgovornošću i poštivanjem međunarodnog prava. Na temelju našeg jedinstvenog položaja, jedine članice Europske unije koja ima i Dunavsku i Jadransku, odnosno Mediteransku strategiju i dimenziju, moramo se pozicionirati kao glavni partner susjednim državama, te kontinuiranim dijalogom riješiti sva otvorena pitanja. U tom kontekstu posebno je važna naša srednjoeuropska dimenzija i aktivnost. Svoja jedinstvena iskustva iz Domovinskog rata moramo koristiti kako bismo dali doprinos u rješavanju kriza i na Sredozemlju i na istoku Europe, čime jačamo svoj međunarodni utjecaj. Osobno sam to radio protekle dvije godine, zagovarajući model mirne reintegracije hrvatskog Podunavlja za privremeno okupirana područja oblasti Donjecka i Luganska u Ukrajini te ilegalno anektiranoga Krima. Dame i gospodo, u zaključku, pred vama je, podijelili smo ga, program za suvremeni HDZ, kojeg ću predstaviti svim stranačkim prijateljima i kolegama u predstojećim danima na županijskoj razini. Vjerujem u održivost i uspjeh primjene ovog programa, jer se u njemu nalazi niz rješenja utemeljenih na mom političkom, diplomatskom i pravničkom iskustvu, vrijednostima Europskog desnog centra, kao i primjerima dobre prakse. Uvjeren sam da HDZ može još jednom postati predvodnik modernizacije uz puno uvažavanje tradicionalnih vrijednosti te središnja snaga razvoja Hrvatske,
kojoj će hrvatski narod ostvariti svoj puni potencijal. Kada je riječ o predstojećim izborima, kampanji, želim ovdje vrlo jasno reći da sam spreman na otvorene rasprave, argumente, sučeljavanja sa čelnikom SDP-a Zoranom Milanovićem i svim drugim političkim liderima, kako bi hrvatska javnost vidjela koju vrstu vodstva, koju vrstu programa i kakvu budućnost koja od političkih stranaka u Hrvatskoj nudi našim građanima. Hvala vam lijepa. A u nastavku dnevnika slijedi 7 VTV dana, odnosno pregled najznačajnijih događaja koji su obilježili tjedan za nama. Na graničnom prijelazu Bajakovo zajedničkom suradnjom policije i carine prilikom redovite kontrole spriječen je pokušaj ilegalnog unošenja u Hrvatsku 33 kg marihuane. Riječ je o najvećoj zapljeni u 2016. godini. Droga je bila namijenjena zapadnom tržištu na kojem bi postigla vrijednost od oko milijun kuna. Pronađena je u osobnom automobilu kojim je upravljao 33-godišnji srbijanski državljanin, protiv kojega je podnesena kaznena prijava i određen jednomjesečni pritvor. U policijske postaje i ispostave pristigle su nove registracijske oznake, i to one dugo najavljivane s novitetom, europskim logom i nacionalnom oznakom za državu. Za vozače nema straha da će čim prije morati u MUP mijenjati i plaćati nove registracijske pločice, već će se one postepeno zamjenjivati u svim onim slučajevima redovnih zamjena, kada vozači po prvi put registriraju vozilo prilikom promjene registarskog područja, u slučaju gubitka, krađe ili oštećenja, obavijestili su iz Ministarstva unutarnjih poslova. Nakon 30 dana dugog i teškog posta u mjesecu Ramazanu, vjernici islamske vjeroispovijesti proslavili su Ramazanski bajram. Obilježavanje ovoga za muslimane velikoga blagdana započelo je u ranim jutarnjim satima u džamijama gdje su uklanjali bajram namaz, nakon čega je običaj obići posljednja počivališta mezare, a potom se odlazi kućama gdje je pripremljena bogata trpeza. U prigodi bajrama glavni gunjanski imam Idris Efendija Bešić poručio je vjernicima da ostanu svoji, ali i da jače porade na svom identitetu, osudivši one koji navodno u ime islama čine zločine. Turistička zajednica Vinkovaca slavi 50 godina postojanja. Program obilježavanja započet je izložbom autorice Mirele Baličević pod nazivom Naših pola stoljeća. Nastalo je u suradnji s Državnim arhivom iz Vukovara. Posjetitelji su mogli vidjeti 18 panoa na kojima su izloženi dokumenti i fotografije sačuvane kroz pola stoljeća djelovanja turističke zajednice. Od spomen područja masovne grobnice na Ovčari krenuo je peti ultramaraton Vukovar Srebrenica. U povodu obilježavanja 21. obljetnice genocida u Srebrenici, maratonci će u pet etapa pretrčati 227 km između Ovčare i Potočara. Na taj način žele podsjetiti na sve nevino stradale žrtve tijekom rata od 1990. do 1995. posebno odajući počast žrtvama Vukovara i Srebrenice. Ultramaraton organizira Vijeće bošnjačke nacionalne manjine grada Zagreba, a održava se pod pokroviteljstvom predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović. Tvrtka Vinkovački vodovod i kanalizacija d.o.o. potpisala je ugovor o partnerstvu na EU projektu s općinom Stari Jankovci vrijednom 10 milijuna i 300 tisuća kuna. Dio je to opsežnog projekta rekonstrukcije vodoopskrbnih mreža i izgradnje sustava odvodnje koji uz aglomeraciju Jankovci uključuje i aglomeracije Njemci i Tovarnik. Projekt je kandidiran i odobren na natječaju u okviru operativnog programa Zaštita okoliša 2007-2013, što je omogućilo Europsko sufinanciranje iz kohezijskog fonda. Napadnut je Bosiljko Stanić, vlasnik tvrtke Boso, kojega je proteklih tjedana dio radnika po medijima optuživao za mobing. Potvrđeno nam je to u odjelu marketinga tvrtke Boso, a prema izjavama svjedoka Stanić je napadnut drvenim kolcem. Neslužbene informacije govore kako je napadač brat od supruga djelatnice lanca Boso, koja je javno u medijima progovorila o mobingu na radnom mjestu, nakon čega joj je uručen otkaz. U
Soljanima su održani prvi dani polja lubenica. Organizirala ih je udruga voćara i povrtlara Plod. Prvi ovo događaj ovakve vrste u Soljanima, koji za cilj ima brendiranje soljanske lubenice, koju su u otkupu prepoznali trgovački lanci. Za sad udrugu Plod čini 15 proizvođača koji zajedničkom suradnjom brinu za više od 50 hektara lubenica. Iako je poplava i prije nekoliko godina naštetila tamošnjoj zemlji, ove godine puno je bolja situacija jer bolji su vremenski uvjeti. Ono što je ostavilo traga na soljanskim lubenicama, tuča je koja je poharala Vukovarsko-srijemsku županiju prošlog mjeseca, ali i životinjski svijet poput vrana i zečeva. Visoka škola Nikola Šubić Zrinski prva je visokoškolska ustanova u Hrvatskoj kojoj je akreditiran program online studija učenja na daljinu. Otvaranjem informativnog konzultativnog ispitnog centra u Vinkovcima omogućio bi se ovakav oblik studiranja studentima s područja Vinkovaca i lokalnih općina. Ovakav oblik studiranja predstavljen je lokalnim vlastima s ciljem sklapanja sporazuma kojim bi se, između ostaloga, jamčili povoljni uvjeti upisa. U okviru Županjskog ljeta jednu večer Županci su posvetili jednom od svojih legendarnih sugrađana, glazbeniku Stanislavu Oršoliću, preminulom u studenom 2014. godine, koji je iza sebe ostavio veliku glazbenu ostavštinu. U spomen njemu i svemu što je za života učinio za glazbu, njegovi kolege i prijatelji organizirali su prvi glazbeni memorijal koji je okupio i tamburaše i rokere. HSP dr. Ante Starčević priprema se za prijevremene parlamentarne izbore kao da će na njih izaći samostalno, iako je primarni cilj stranke dovršiti pregovore s HDZ-om s kojim u koaliciji HSP Ante Starčević namjerava odnijeti izbornu pobjedu. Rečeno je u Iloku nakon zajedničke sjednice predsjedništva, stranačkih odbora te glavnog stana stranke. Naglašeno je kako će stranka buduće političko djelovanje usmjeriti ka demografskoj obnovi Hrvatske, sprječavanju odlaska mladih iz Hrvatske, reguliranju socijalnih prava građana koji žive na rubu ili ispod ruba životne egzistencije, te gospodarskom napretku. Obljetnica pogibije pukovnika 109. Vinkovačke brigade borca s maljutkom Andrije Andabaka obilježava se već 24 godine. Memorijal je priča o vitezu Slavonske ravni, ali i svim braniteljima općine Nuštar koji su dali svoje živote u obrani domovine. Započeo je polaganjem vijenaca na mjesnom groblju, a nastavljen svetom misom, likovnom radionicom te svečanom akademijom, nakon koje je otvorena izložba fotografija Nuštar u domovinskom ratu. U okviru bogatog dvodnevnog programa održan je simpoziji o protuoklopnoj borbi. Sve to u spomen na Andriju Andabaka i zasluge hrabrog muštarca, inače rođenog Spličanina, koji je uništio 32 oklopna cilja, čak 30 tenkova, te po jedno borbeno vozilo, pješaštva i oklopni transporter. I bio je ovo dnevnik Vinkovačke televizije. Hvala što ste bili s nama, ostanite i dalje uz naš program. Ugodan nastavak nedjeljne večeri i uspješan početak novog radnog tjedna. Do novog susreta, doviđenja.